Draga braćo i sestre, poštovane dame i gospodo, dobrodošli na ovaj naš već tradicionalni prijem koji Srpska pravoslavna crkvena opština i parohija u Zenici zajedno sa Srpskim prosvjetnim kulturnim društvom Prosvjeta organizuju u povodu ovog radosnog i velikog za nas, možemo reći, najradosnijeg praznika rođenja Gospoda i Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista. Želimo da sa svima vama koji ste ovdje prisutni podijelimo ovu za nas veliku radost, ovu za nas veliku blagodat i da i vi zajedno sa nama osjetite sve ono što su pastiri i svi oni koji su bili neposredni učesnici u ovom divnom događaju osjetili one divne betlejemske noći. To se prostire kroz vijekove, evo i do danas. I to je dokaz da Bog postoji, to je dokaz da je Bog poslao Sina svoga koji se kao bogomladenac rodio u Vitlejemu, koji je donio izobilne darove i poslao svojim služiteljima one koje je iz ljubavi stvorio. Svim pravoslavnim vjernicima čestitam ovaj veliki radosni praznik, uz sveradosni pozdrav, mir Božji, Hristos se rodi. Pripadnicima drugih vjeroispovijesti, mojim dragim sugrađanima, prijateljima i slobodno mogu reći braći, želim svako dobro, mir, blagostanje u narednoj 2015. godini sa iskrenom željom da ona bude mnogo plodonosnija i vrijednija od ovih prethodnih. Hvala vam i živjeli.